Dan, drage učenice i učenici. Evo nas u još jednoj online nastavi povijesti, a ovaj put ćemo nastaviti priču o Osmanlijama, odnosno pričat ćemo o oslobođenju hrvatskih zemalja od Turaka. Konkretno, vi ćete nabrojiti rano novovjekovne utvrde na prostoru Hrvatske, objasniti utjecaj Svete Lige, izdvojiti teritorije oslobođene nakon Velikog rata, naravno s pomoć tematske karte, te klasificirati posljedice oslobođenja od Turaka. Zadnji put smo bili pričali o islamizaciji. Kad govorimo o islamizaciji, možemo reći da je ona dobrovoljna, posredna i prisilna. Prisilna putem progona i pljački, dobrovoljna ukoliko dajete neke povlastice u vidu manjih poreza, očuvanja plemičkih povlastica ili mogućnosti napretka, te posredna ukoliko se na prostor gdje živite naseljavaju muslimani iz ostalih dijelova carstva ili putem obrazovanja primate islamsku kulturu. Također govorili smo o teškom položaju katoličke crkve, o raseljavanju stanovništva te smo proučavali tematsku kartu, o naseljavanju Vlaha i vlaškim statutima, kao i odlasku u hajduke. Mi ćemo danas pričati o bitkama koje su obilježile Osmansko carstvo, ali na negativan način, odnosno Osmanlije su u ovim bitkama izgubile. Prva među njima je bitka kod Lepanta koja je bila presudna iz razloga što je naglasila, odnosno načela je taj početak kraja Osmanskog carstva. U ovoj bitci sudjelovalo je oko 500 brodova i Sveta Liga je ratovala protiv Osmanlija, a zbog toga što su i jedna i druga strana izgubile puno brodova i puno ljudi, možemo reći da ovo je jedna od najkrvavijih pomorskih bitki u povijesti. Vaš je zadatak proučiti izvor koji vidite, odnosno proučiti ovaj slikovni prikaz i odgonetnuti na kakav pogon se odvila bitka kod Lepanta, odnosno na kakav pogon su tada kretali brodovi. Inače, ovo je zadnji put da se ovakva vrsta pogona upotrebljavala u jednoj pomorskoj bitci. Ukoliko ste to napravili, mi možemo govoriti i o nekim drugim razlozima koji su također uzrokovali propast, kraj Osmanskog carstva. Jedan od njih je prestanak osvajanja te otkriće pomorskog puta za Indiju. Odnosno, kad je otkriven pomorski put za Indiju, trgovci više nisu prolazili preko Osmanskog carstva i Osmansko carstvo gubi novac koji bi oni inače platili za porez preko njihovog teritorija. Također moramo usporediti gospodarstvo zapadnih država u odnosu na gospodarstvo istočnih država. Osnova države Osmanskog carstva bila je poljoprivreda i obrt, dok na zapadu već postoje manufakture koje doprinose ili donose novcu. Osmansko carstvo nije bilo te sreće. Vojska je bila loše opremljena i zbog svega toga manjka novca. Car je morao, odnosno sultan u ovom slučaju, je morao naglo povećati poreze, narod naravno da nije bio zadovoljan, te dolazi do nemira, čestih pljački, razbojstava i općenito nesigurnosti stanovništva, a to se možemo pročitati u ovom kratkom izvoru koji se nalazi u plavom okviru na vašim zaslonima. Još jedna bitka u kojoj se vidio početak kraja je i druga opsada Beča iz 1683. godine, kad su Osmanlije pod vojstvom velikog vezira Kara Mustafe pokušali osvojiti Beč neuspješno, jer je u pomoć došla vojska poljskog kralja Jana Sobieskog. Vaš je zadatak vrlo jednostavan opet. Vi ćete sada proučiti ovaj slikovni izvor i proučit ćete kako je na njemu prikazan Beč. Te ćete napisati u vaše bilježnice koje utvrde na prostoru Hrvatske imaju sličan oblik kao ovaj koji je prikazan na slikovnom izvoru. Dakle, dobro proučite kakve utvrde su izgrađene u Hrvatskoj koje bi mogle imati sličan oblik kao ove koje su prikazane na ovom slikovnom prikazu. Ukoliko mi pročitamo dijelić pisma upravo onog isto imenog Jana Sobieskog koji se borio u Beču, vidjet ćemo velika blaga koja su Osmanlije ostavili za sobom. Tako se u izvoru navode deve, mazge, goveda, ovce, a među ostalim tu se našla i kava. Zahvaljujući otkriću kave, u Europi se tada otvaraju prve kavane.
A za one koji žele znati više, otkrijte kada i gdje se otvorila prva kavana u Hrvatskoj. Znači, jesmo li mi zaostajali puno za kavanama u Londonu i Parizu i koje to godine bilo i u kojem je gradu to bilo? Ja sam već dva put spomenula Svetu ligu, a bez da sam je objasnila, a na vama je zadatak otkriti što je to Sveta liga. 1684. godine osnovana je na papin poticaj nova Sveta liga s istim ciljem, a vama je da proučite ovaj tematski zemljovid koji se tu nalazi i da mi pokušate uz pomoć udžbenika ili interneta otkriti o kojem je papi riječ, odnosno koji je papa osnovao Svetu ligu. Uz pomoć zemljovida i udžbenika izdvojiti koje su države članice Svete lige, koji je njen glavni cilj i koliko je djelovanje Svete lige promijenilo granice europskih država. To objasniti svoje mišljenje u jednu do dvije rečenice. Poslužite se slobodno udžbenikom, poslužite se internetom i pokušajte odgovoriti na ova četiri jednostavna pitanja. Kad govorimo o oslobođenju ovih prostora, prije toga moramo govoriti o dugogodišnjem ratovanju, odnosno 16-godišnje ratovanje dovelo je na kraju do mira u Srijemskim Karlovcima. I tim mirem je oslobođen jedan velik dio prostora. U tom oslobođenju sudjelovali su i domaći ljudi. Vaš je zadatak opet vrlo jednostavan. Opet ćete uzeti vaš udžbenik ili ćete se poslužiti internetom i putem poveznice koja vam se ovdje nalazi ili putem QR koda odgovorit ćete mi koji su to ljudi koji su pomogli u oslobođenju ovih teritorija koji su obojeni zelenom, svjetlo-zelenom bojom na karti koja se tu nalazi. Morat ćete na kvizu koji je ovdje na vašoj poveznici povezati osobu s teritorijem kojeg je branila. Vrlo jednostavno, nema puno osoba, nema puno teritorija, tako da vjerujem da ćete uspješno riješiti ovaj kviz. A ono oko čega ćete se morati ipak malo više potruditi jest usporedit ćete dvije karte koje vam se ovdje nalaze. Jedna i druga karta prikazuju prostor, današnji prostor Republike Hrvatske. Vi ćete usporediti te karte, usporedit ćete kartu prije mira u Srijemskim Karlovcima i što je bila Hrvatska prije tog mira, te nakon mira u Srijemskim Karlovcima i što je oslobođeno tim mirom u Srijemskim Karlovcima. Granice Hrvatske se već ovdje vrlo dobro nadziru, neke granice. Kad usporedite ove dvije karte, izdvojit ćete što je oslobođeno miru i napisat ćete to u vaše bilježnice. Dakle, svojim riječima ne trebate se žuriti. Ukoliko ste to napravili i izdvojili što je oslobođeno mirom u Srijemskim Karlovcima, moramo znati da cijeli ovaj oslobođeni prostor svjetlo-zelenom bojom naznačen na karti ipak nije pripao Hrvatskoj kao što je trebao pripasti, nego je pripojen vojnoj krajini na još jedan dulji vremenski rok, a o tome ćemo pričati naknadno. Problemi koji su zadesili zapadnu državu, u ovom slučaju govorimo o Habsburškoj monarhiji, osim ratova koji su vodili da bi oslobodili prostore od Osmanlija, je taj da i Karlo VI. Nije imao muškog nasljednika. Hrvatski sabor je ovo iskoristio tako što je htio potvrditi svoju samostalnost, pa je onda na zasjedanju iz 1712. proglasio pravo nasljeđivanja i ženskoj lozi Habsburške dinastije. Mi taj dokument zovemo Hrvatska pragmatička sankcija. Godinu dana nakon toga nastao je zakon, pravi zakon pragmatičke sankcije, gdje je priznata vlast ženama ukoliko ne postoji muški nasljednik. Inače, sabor je tražio povelju sigurnosti kojom se potvrđuju sva njegova prava i povlastice Kraljevstva Hrvatskog i dobio je od Karla VI. Također, za cijelo ovo vrijeme pitanja nasljeđivanja bili su i novi sukobi, opet porazi Osmanskog carstva, te na koncu mir u Požarecu, gdje su Osmanlije izgubile ostatak Ugarske, Srijema te Srbiju. Pitanje za vas je opet vrlo jednostavno. Morate mi odgonetnuti tko je ta žena koja je trebala naslijediti Karla VI. O kojoj osobi riječ napišite njeno ime. Vjerujem da vam to neće biti teško. Kao što svi događaji imaju svoje uzroke, tako i svi događaji imaju svoje posljedice. Konkretno, kad pričamo o osmanskim osvajanjima,
možemo nabrojiti više posljedica osmanskih osvajanja. A vaš je zadatak idući. Posljedice koje su ovdje navedene, vi ćete podijeliti na pozitivne i na negativne. Dakle, koje su pozitivne, koje su negativne, a možda neke posljedice budu i pozitivne i negativne. U svakom slučaju pokušajte raspodijeliti ono što vam je navedeno u plavom okviru. Na samom kraju, na linoid ploču, putem poveznice koja je tu ili putem QR koda, u vidu jedne do dvije rečenice napišite mi kako je osmanska vlast utjecala na razvoj Hrvatske, vaše mišljenje. Je li pripomogla razvoju, odmogla razvoju, na koji način je pripomogla ili odmogla. Dakle, ukratko jednu do dvije rečenice, postit papirić na linoid ploču. A do iduće put, kad ćemo pričati o reformaciji, te nakon toga o katoličkoj obnovi, ja vam se još jedan put želim zahvaliti, želim vam ugodno učenje i želim vam ugodan ostatak dana. Hvala vam puno i doviđenja.